Naš Biskupijski centar za pastoral mladih Ivan Pavao II. U okviru projekta pod simboličnim nazivom Go for Peace, idite za mirom, u Sarajevo je doveo preko 160 mladih iz 16 europskih država te iz SAD-a i Brazila. Vrhunac projekta je izvođenje mjuzikla Streetlight, koji će biti održan 31. srpnja i 1. kolovoza u 19.30 u sportskoj dvorani Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih, ulica Gatačka 18 u Sarajevu. Mladi ljudi žele ovim projektom, kazano je na konferenciji za novinare, biti graditelji mira, a napose to žele istaknuti u godini kada se obilježava 100. godišnjica početka Prvog svjetskog rata. Želja nam je da mladi upravo dadnu poruku da je važno biti graditelj mira, i zato je to zajedničko i promišljanje i na neki način radovanje životu, jer pred nama je život, posebno pred mladima, njihov je život, i zato želimo da dadnu jednu svjetlu poruku upravo izgradnje mira i na neki način zaustavljanje tragedija koja se događa u svijetu. Ne možemo biti indiferentni. Jasno, naša katolička crkva u Bosni i Hercegovini je uvijek bila na strani mira. Mi nismo moćni da zaustavimo rat, ali smo moćni dizati glas za mir, moćni smo pozivati na molitvu, moćni smo poticati da oni koji mogu zaustavi rat, da zaustave i da izgrađuju mir. Zato i ovaj događaj je duh solidarnosti i suživota i u ovdje u Bosni i Hercegovini, a i u cijelome svijetu. Zato želimo pružiti nadu upravo tim nastojanjem, posebno mladi, da oni nose tu nadu i svjedoče nadu za bolje sutra. Ovo je jedan projekat koji je susret mladih koji dijele iste ideale i ambicije, koji žele vlastitom promjenom i izgradnjom kroz upoznavanje drugih kultura i običaja stvarati u svojim sredinama ozračje mira i prihvaćanja drugih i drugačijih. Projektom Go for Peace, internacionalnim projektom, međunarodnim projektom Go for Peace, želimo jasno pokazati mi iz Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih da imamo povjerenja u mlade u Bosni i Hercegovini i mlade Europe kao graditelje civilizacije, ljubavi i mira. Djelatnici Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II, volonteri i sudionici ovoga projekta, jer će svi oni biti sudionici, svi će biti na bini, ako Bog da, u četvrtak na večer i u petak na večer, koji su došli, pogotovo sudionici projekta iz Bosne i Hercegovine, žele pokazati kako je život, iako ponekad težak, u Bosni i Hercegovini itekako moguć, i da su spremni na ovim prostorima živjeti u miru, mir zagovarati i širiti. To nam je danas potrebno i to je naša budućnost. U ime Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih, donatorima i prijateljima centra, od srca zahvaljujem što su nam omogućili održavanje ovog velikog projekta. Na konferenciji za novinare prigodno slovo izrekao je i Nijemac velečasni Meinolf Wacker, suorganizator događaja, koji je naglasio kako smo svi pozvani živjeti kao braća i sestre. Stoga moramo naučiti naglasiti i istaknuti međusobnu povezanost da bismo lakše prevladali prepreke, podvukao je on. Bilo je riječi i o samom mjuziklu Streetlight u izvođenju međunarodne umjetničke skupine Jen Rosso, koja je u proteklim desetljećima nastupila u 49 zemalja širom svijeta s različitim projektima, ali uvijek s jasnom porukom. Mladi ljudi osobnim primjerom trebaju biti svjetlo koje razgoni svaku tamu, od rasne, vjerske, spolne ili bilo koje druge diskriminacije do borbe protiv najrazličitijih vrsta ovisnosti.